U aktualnoj situaciji u gradu Bijeljina te problemima sa kojima se suočava stanovništvo ovog kraja razgovarali su sa građanima na gradskom trgu kandidati Demosa za odbornike u Skupštini grada na predstojećim lokalnim izborima. Primijetili ste da u posljednje 4 godine naš grad stagnira. Mi smo imali u Skupštini grada preko 200 inicijativa koje nisu prošle. Demos kao stranka smo uvijek bili posvećeni radu. Mi ćemo nastaviti da radimo za dobrobit građana. Prepoznali smo gospodinu doktoru Mikaju Laziću, čovjeka sa vizijom, čovjeka koji hoće da radi za dobrobit građana, i mi želimo da ga podržimo, želimo da građani podrže našu listu koja mislimo da je najbolja trenutno u našem gradu, gdje su to ljudi koji su dokazani, koji su posvećeni, koji žele da radi u interesu za dobrobit građana. Odlučili smo da ovaj dan provedemo sa građanima, jer oni i njihove potrebe nama su na prvom mjestu, kaže Ruža Milošević, kandidat Demosa za odbornika u Skupštini grada Bijeljina. Vjerujte, ja kao kandidat broj 2 naročito ističem i borim se da što više žena uvučem u politiku, pogotovo mlađih žena, tako da nastojim da sa našim predsjednikom i ostalim kandidatima da što više sa ovim izborima izađemo, svoju riječ damo ko treba da pobjedi i ko stvarno da nam trebaju promjene u Bijeljini. Jer Bijeljina stagnira u posljednjih koliko godina, tako da se nadam da dr. Lazić će biti taj koji će učiniti veliku promjenu za Bijeljinu. Uvijek smo bili posvećeni radu i narodu i tako će, poručili su iz bijeljinskog Demosa, biti i u buduće.